Sa Baričevićem je u Rimu, onako kako vam rekao, izdiskutivirano nam posta smilen način kako se toga o toj njegovoj ulozi. Zapravo, on je htio da učestvuje, ali da ne učestvuje u ubistvu. Jer ne svašate. A to je praktično bilo neizvodivo. Neizvodivo bilo da on da bilo kakvu pomoć, a da se ta u krajnjem slučaju pomoć ne ogazi. I to da svima kontrola na način da su oni nama već tada dali neki broj telefona. Ja nikad ne znam kakav je to broj telefona. Stvarno je se puno trebao naći i bi je on trebao završiti kao tu zakusku. Kad su oni nama taj telefon dali, kad je na neki način ta tehnička veza uspostavljena za u vrijeme kad bude Bruno krenuo, ali on će krenuti kao vlakom sa ove večeri, odnosno sa ove zakuske. To je bilo, negdje se to događalo izvan Pariza. Izvan Pariza se to događalo. Izvan, ali koliko daleko izvan ja, Pariza, čuti. Ali po meni se to događalo negdje u nekoj. Kolika je kako to predstavlja. To misle, kako sam rekao, sve nekako, ako ja tako to smijem reći koji nisam bio u toj kući, ne vidio tu obitelj. Ali ono što sam kao od onih koji su razgovarali telefonom, to mi se kao svelo vidjelo u krugu te obitelji koja je kao znala da sve, ne tiče se zamišljati tako. U tom smislu nekako. Neven Baričević, sin predratnog žandara i kasnijeg visokog činovnika redarstva Nezavisne države Hrvatske. 60. godina postao suradnik službe državne sigurnosti Centar Split. Dobio konspirativno ime Marko. Kao jedan od najmarljivijih suradnika jugoslavenske UDBE slao doušničke izvještaje o Bruni Bušiću, Vici Vukojeviću, hrvatskim svećenicima u Parizu i ostale informacije iz Francuske potrebne režimu. Umro 1981. Mi smo se u stvari nalazili pored jedne željezničke stanice u Parizu, a jedna željeznička stanica kao u čiju su blizinu očekivali da će to je vođa. Kad je Bruno sišao sa vlaka, sa vlaka. To je vlak ili metro i šta je, ja ne znam, ali onda ga neko od ovih iz našeg grupa poznati sačekao. Ja mislim da je tu uglavnom ulogu igrao Dragin i Sinačić. To je bilo sve u nekih 50-100 metara. Bruno ubijen, u stvari u toj ulici, u jednoj od, kako bi rekao, ulici gdje ulazi u dvorište. To je sigurno bio Sindičić, 100% sigurno. Vinko Sindičić. UDBin ubojica Vinko Sindičić usmrtio je hrvatskog rodoljuba i borca za slobodu hrvatskog naroda Brunu Bušića. Vinko Sindičić rođen je 29. rujna 1943. godine na otoku Krku. Sredinom 60. godina kao emigrant u zapadnom Berlinu postao suradnik službe državne sigurnosti Centar Rijeka. Dobio konspirativno ime Mišo. Prvo djelovao kao agent provokator u krugu doktora Branka Jelića, zatim se infiltrirao u redove organizacije Hrvatskog revolucionarnog bratstva. Početkom 70. godina postaje profesionalni ubojica. Okrivljen je
za ubojstvo Josipa Senića 9. ožujka 1971. kod Heilbrona u Njemačkoj. 24. kolovoza 1972. u talijanskom mjestu San Dona di Piave kod Venecije likvidirao hrvatskog političkog emigranta Stjepana Ševu, njegovu ženu Tatjanu i njihovu 9-godišnju kćerku Rozmeri. Nakon ubojstva obitelji Stjepana Ševe, Sindičić se sklanja u Jugoslaviju i dobiva novo konspirativno ime Pitagora. U noći 23. na 24. kolovoza 1981. likvidirao je Stanka Nižića u Cirihu, a 20. listopada 1988. godine pokušao je ubiti predsjednika Hrvatskog državotvornog pokreta Nikolu Štedula u Škotskoj. Međutim, tom prilikom je uhićen i osuđen na 15-godišnju robiju i sada se nalazi u škotskom zatvoru. Ja, skoro prosjak, duh slobode širim, pa maj nemo na svom grobu cvijeću. Ja neću da se smirim, ko svježi vjetar u sparinu pirim, a kada umor svlada duše lijene, na otpor trubim, ja, trubač sa Sene. Bruno sa visine gleda na njih ovoga trena, ja čvrsto vjerujem. Smijući se sa svojim najljepšim smiješkom, znajući da smo mi pobjedili i da su ubojice poraženi, da smo mi dobili našu državu, da smo mi dobili što smo mi željeli. I svi koji su dali život i krv za Hrvatsku, da to nije bilo uzalud. I Bruno, kad ti sada gledaš ovdje, znaj samo da mi te volimo i mi te cijenimo i nećemo te nikada zaboraviti.